Aha, Ana Kvestić, a vi meni recite koja je to ovaj obljetnica? To je 178. obljetnica. Aha, aha. Da, dobro. I ko će prvi početi? Molim. Ko će prvi početi sa programom? Pa ne prije ovako, počet ćemo sa melodijom. Onda ću ja sve pozdraviti i mogu dumiti kako ženo. Dobro. Onda ćemo opet imati jednu pjesmu, onda će nas naš predsjednik će nešto pročitati, onda ću ja pročitati. Jer sam njegova zamjenica koordinatorica. Onda će naši članovi, onda opet malo glazbe, svako će predstaviti. I nakon sve to završimo, pokitali spomeni i tako dalje. Onda ćemo ići u kuću Šeno, jer smo pozvani od Jasmine Raj. A gdje? O, u Mali Novo 27. To je A to daleko kuća odavde? U Malinovoj 29. Idemo tu na tramvaj. Aha, ja neću tada sa vama. Ali ovaj, znači što, s obzirom da je to jako vredno i pravi kulturni događaj, ja ne mogu direktno staviti na moj Facebook, moram ići preko interneta, preko Google-a, pa će ta snimka biti ovaj obznanjena na Google. Ovako, mi pa će kao udruga umjetnika, uključeno, stari smo 34 godine. Odlično. Idejni začetnik je bio pokojni Juraj Lončarević, a ovo je naše 25. obilježavanje naše kao udruge ženojnog rođenja. Drago mi je da sam da, ja dio vaše evo, manifestacije. Osobno sam uvijek bila organizator i volonter u Lignetu. Divno, divno. Hvala lijepo. Evo super, ima čuti na CD-u. Još ću ti dat CD. Još ću ti dat CD. Da, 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 da. Vi snimate ovako. Da, da, bez daljnjeg, bez daljnjeg. Neće morat piće platit ko ne bude dobro. Da, da. Da, to je bolje. Ja vas lijepo pozdravljam. Prva točka je glazbeni dio. Izvodim Augusta Šenovu, povrh starog griča brda, kao junak lijep i mlad, smjele glave, čela tvrda, slavni stoji Zagreb grad. Uspio sam to iskomponirati, eto ovako, pa sa tom pjesmom krećemo i želim ovaj da nam bude veselo i da budemo svi zadovoljni i sretni sa našim Šenovom. Thank you.
čela tvrda, slavni stoji Zagreb grad. Živko nosit, jak brkosit, kad slobode plane boj. Ko tu kliko nebi, slaba, slaba tebi Zagreb, grade divni moj. Kad zaruti mlada zora, a iz zore dvor i hram, zlatno polje, zelen gora, sjajna Sava loze plan. Od miline srce gine, po krasoti budeš to. Ko tu kliko nebi, Sava, Sava tebi Zagreb, grade divni moj. Zagreb grade naša glavo, Zagreb grade štite naš. Zagreb grade naša slavo, kao sunce ti nam sjaš. Budi velik jak počelik, tisuć ljeta slava stoj. Ko tu kliko tebi, slava, slava tebi Zagreb, grade divni moj. Ko tu kliko nebi, slava, slava tebi Zagreb, grade divni moj. Pjevao nam je i komponirao ko? Ivan Bakša. Kupili smo se 25 puta ovdje. Naša udruga umjetnika Augusta Šenoa je stara udruga koja s ponosom nosi ime Augusta Šenoe. A ja moram napomenuti da je osnovao naš profesor Juraj Lončarević. U ono vrijeme kad je i u Pečuku osnovan onaj klub Augusta Šeno. Tako da udruga ima jednu staru povijest. Ovaj puta obilježavamo 178. rođendan našeg velikana, jednog od najdražih književnika i jednog od najobrazovanih ljudi 19. stoljeća, našeg Augusta Šeno, koji je rođen ovdje u Vlaškoj 43. Meni je jako drago da ponovo vidim vaša draga lica. A u sam ovaj program uveo nas je profesor Ivan Bakša, gornjogradski, jer on evo komponira razne melodije od Augusta Šenoa. A Šeno vam je posebno drag. Tako je, i drugih književnika. Pa stoga evo još jedanput vas srdačno pozdravljam. U programu će nastupiti naši pjesnici. Ovdje smo položili prekrasan zvukoš, kao što vidite, okupili smo našega Augusta Šenoe gradom mirišu ruže svijete, a njegovi korasi negdje odjekuju po svim ulicama grada Zagreba. Eto, ja bih molila našega predsjednika Ivana Dulmovića da nam se obrati s nekoliko riječi, a ja vam se isto moram predstaviti ko me ne zna. Znate se mi svi, ja sam Danica Vukavić, koordinatorica do predsjednice ove udruge. Ivane, izvolite. Hvala. Dame i gospodo, i danas smo
kao i protekli niz godina, na istom mjestu gdje tradicionalno obilježavamo rođendan pjesnika Zagreba, velikog hrvatskog pisca, novelista i romanopisca Augusta Šenoje. Već dugi niz godina udruga umjetnika, koja okuplja preko 200 članova, književnog, likovnog i glazbenog izraza, nosi ime Augusta Šenoje. U čast pisca Kletve, Diogenesa, Zlatera Zlata, Prosaka Luke, prisjećamo se ovdje recitalom stihova naših literata, kao i Šenojim stihovima. Uz vašu nazočnost, prisjećamo se 14. studenog dana kada je godine 1838. rođen August Šenoa, koji je u svom kratkom životu ostavio neizmislive tragove u hrvatskoj književnosti. August Šenoa, jedan od rijetkih građana Zagreba, kojega su među prvima proglasili počasnim građaninom hrvatske metropole. Pridružimo se i mi našim programom danas i sjetimo se tog velikog čovjeka. Hvala. Dozvolite da dalje nastavimo naš program. Ja ću se nadovezati. Tog 14. studena 1838. u Vlaški 43 Zagreb, od oca Vjekoslava Alojzija i majke Terezije rođene Šemenice Rabač, rođena naš August Šenoa. Matak ga naziva Augustom I. Puno desetljeće, od 1871. do 1881. Šenoa vlada hrvatskom književnosti. Toga to doba nazivamo i Šenojino doba. Rođen je u zamahu preporoda da preporodi hrvatsku književnost. Piše pjesme, feljtone, kritike, pripovijeste, romane, a ujedno je i pisac prvog hrvatskog romana, Zlatarevo zlato. Realist je mišlju i romantik srcem. Živio za književnost, ali nije živio od književnosti. Bio je jedan od literarno najobrazovanijih pisaca 19. stoljeća. Njegovi poznati romani su, sam ću napomenut neke, Zlatarevo zlato, Seljačka buna, Diogenes, Kletva. Od pripovjedaka svima je poznata, jer smo odrastali uz njegova djela, Karakter Svjetnikova groba, Ljudica, Branka i ostalo, te razne pjesme. Šenojin ugled nije ni danas ništa manji. Obljubljen je među mladima. Na svjetskoj izložbi u Beču 1873. godine, to vam napominjem zato jer je upravo zatvoren Interliber, kad se svi pojavljuju sa svojim djelima, pa tako u to doba su se i naši književnici javljali po Evropi sa svojim djelima. Priređuje zbirku Vijenac kao vrlo elegantno izdanje. Počinje Lucićevom Jurni jedna na svi krila, a završava Mihanovićevom Hrvatskom domovinom. Svaka pjesma ima posebno graviranu ilustraciju. Tako je topla knjiga. Sa patinom prošlosti govori o Šenojinom putu. U toj zbirci Šenojina pjesma bila je, ja vam ju ponovo čitam i ove godine, jer je to aktualno i sada kod nas. I moramo ju ponavljati bez preputa, ne znam da li me čujete, ja ću bliže pričati s vama. Evo rode, svoga trnje svijeća, zime ljeta, jeseni proljeća. Evo stare slave davnih jada, suza svijetla, evo novih nada. Sokola pjevo i slavuja, s gromom evo zlačenoga zuja. Evo srca, duše, zavičaja, gore, dola, mora, pakla, raja. Evo pjesme, neku narod sluša, nek se na njoj zvijezdama križi duša. Širom neba, neka priča leti, takav narod nikad neće mrijeti. Takav narod nikad neće mrijeti. Postoje... Zatim, vi znadete da je otvorena kuća Šenoa. Znači, koja je posvećena svim Šenojima, djeci Augusta Šenoje, njegove čerki i kasnije unucima i unuku Branku Šenoje. Pa nakon ovog događanja svi smo pozvani da idemo u kuću Šenoa u Malinovu. Tamo nas čeka jedna posebna izložba uz onu stalnu postavu
koja još nikad nije viđena u gradu Zagrebu niti igdje. Ona je otvorena specijalno za našu udrugu umjetnika Augu Šenoa. Ilustracije Branka Šenove su poznate u Diogenesu od Vladimira Kirina u Čeljačkoj buni i Branku. A neka Šeno ima mišljenje, ja vam ih moram napomenuti, kaže, ne dolazi se zlim putevi dobru, ne dolazi se zlim, već samo dobrim do dobra. Još jedna kratka, vrijeme sreće, ljubavi i poštenja valja se držati, a sud budući, veličanstvo pada u prah, vlast mine, a uspomene meću ulici na vazu. Eto, to su neke Šenoine misli. A ja ću još nadodati, budući ćemo sve nešto recitirati, jednu svoju kratku pjesmu, jer ovdje se nalazimo kod poznatog spomenika od gospođe Ujević. Spomenici, ponekad, ponekad. I kamenje plače, ponekad tiho, a ponekad jače. I kamen uklesana, usta su tiha, pogled je tu, spomenik je samo na oko kamenicu. I eto, nekamo je lata hrvatska zemlja i mi smo ga osjećili danas, evo neka Zagrebe vidi koga se prisjećamo. Sad molim jednu pjesmu, a onda će početi stihovi naših članova. Sve vas lijepo molim, redom ćete se svako predstaviti, doći ovdje i reći što ćete izrecitirati. Ovako ćemo ići ovim redom od lijevog prema desnom. Ja ću vam odsvirati pjesmu od Augusta Šenoe, Gradio sam čudan grad. Međutim, ja bit ću toliko slobodan da ću samo kratko pročitati ovaj tekst. U tom tekstu ste vidi da se Šenoa ipak u nekim stvarima i možda i razočarao i možda je bio previše nekad entuzijasta, puno je dao za grad, a možda i malo dobio od ljudi, ali to ćemo sada vidjeti u ovoj pjesmi. Kaže, gradio sam čudan grad, oblaku na grani. Bijah lud i bijah mlad, svek me srce zani. Sjao mi se čudan grad, biser alem zlato, bijah lud i bijah mlad, klikovo sam zato. Kratka radost, dugi jad, moji sanci pusti, rasplinu se divan grad, kao daž se spusti. Ist nebesa suze tad, drobne kaplje pale, to su kaplje ljudi sad, moje pjesme male. Evo, sada ću vam ja to odsvirati. To je druga kompozicija koju sam napisao na tekst, a još imam u planu i neke druge, ali za sada ovako. Gradio sam čudan grad, oblak na grani, bijah lud i bijah mlad, svek me srce zani. Sjao mi se čudan grad, pisar alem zlato, bijah lud i bijah mlad, klikovo sam zato. Kratka radost, dugi jad, moje sanci pusti, rasplinu se divan grad, suzeta, drobne kaplje pale, to su kaplje ljudi sad, moje pjesme male. Gradio sam
početi sa jednom damom. Molit ću svakoga od vas da se predstavi, kaže ime, prezime i naziv djela. Pjesme što će pročitati. Imam naočale ako trebaju. Ja sam Božica Curjak, član sam ovog prekrasnog društva. Pročitat ću vam pjesmu 1000 kušleca za Zagreb. Izvan grada na livadi zelenoj ubraću najljepšeg cvijeća kušle. Daću ga tebi, grade moj, u zagrljaj čvrsti i najslađi kušle. 1000 kušleca banu na konju i tramvajima što ljeno se preko trga miču. 1000 kušleca Zagrebu novom i starom topu na povijesnom griču. 1000 kušleca trešnjarskim gradu i sljemenskim šumama zelenim. 1000 kušleca žitnjaku Medvešćaku i ambrelama na dolcu šarenim. 1000 kušleca u spinjači plavoj i ilici raskošnoj i predgrađu glasnoj. 1000 kušleca Črnomercu Dubravi i Maksimiru zelenom i zlatom. 1000 kušleca za zvona katedrale, što glazbom nas na svetost vjere zovu. 1000 kušleca Markovoj crkvi i hrvatskom grbu na njezinom krovu. 1000 kušleca mladosti svojoj, što ulicama daje život i sjaj. 1000 kušleca Matušu na klupi i 1000 kušleca za svaki tvoj kaj. Krasno. Nakon ove lijepe pjesme, evo, dugo nismo imali čast. Profesorica Horvat Marija Milardović. Pročitat ću vam pjesmu iz našeg 5. zbornika. A mi ih imamo koliko hoćete. 8. 8, da. Čekamo 9. kad bude neka sretna dođa. Putem do moje mame. Pitam, kako je vani? Nešto između snijega i kiše još jednu godinu više u nekoga. Božićna drca reklame putem do moje mame. Ilicom se pucaju sretame i vlažno je. U Črnomercu sam ostavila kišu prema tvrtkovoj mestu, tramvaj i njišu. Kestenjar kestene teče, kestenji vrući mirišu. Pozdravljam ovu večer i tebe, moj Zagreb. Bravo. Pozdravljam ovu večer i vas, i sebe, ženov, prvo, tebe, moj Zagreb. Dobro. Da, da, bravo, nije tako rekao da sam tako. Nije mi radilo. Dobro, hvala. Ovo je bila naša Ingeborg Crnogaj. Ono su uvijek pobrine da evo imamo ovakve prekrasne aranžmane. I ja se zahvaljujem svima koji su pomogli. Ima vama koji ste došli. Evo da obilježimo ovu večer. Naš predsjednik je uvijek možda svijeću i zastavu. Evo, ja, ovaj, Ivan nam tu svira. I tako, svi mi doprinosimo tome. Ali sve to treba pozvati, organizirati i tako dalje. Znači, jedan od nas ne bi ništa mogao. Tako da je svaki član ove udruge dragocjen. I svaki od vas je ambiser. A sad bi molila, izvolim. Svako nek se predstavi, nikog neću posebno najavljivati. Ivkica Mikuš. Sabrane dijela njegove pjesme. Ima jedna pjesma, zove se Hrvatska pjesma. Ja sam, sjećam, još mala bila kad su moji pjevali Glasna jasna, ali ju ja ne znam otpjevati sada, ali ću ju pročitati. Mislila sam nešto izdvojiti, ali toliko je divna da ne može. Glasna jasna od pameti, preko dola, preko gora, Hrvatska nam pjesma leti sve do Sinjeg tamo mora. Časak, meka, časko grom, vječna jeka za naš dom. Davor, oj, brate moj, nek se slože grla bratska, živila Hrvatska. Gromorna se orjaše, zatvor slave štata Arkana. Uz du vječnom slavom sjaše zastava od stona bana. Turac plesa, bakač ban, svijet potresa Frankopan. Pojuć, oj, brate moj, nek nam bljesne sablja bratska, živila Hrvatska. Širom vala pjesma zvoni, naša pjesma iz sto grla. Kad u svijete lađe goni, od mornara četa vrla. Talas vrije, gine brijeg,
slavno vije našte stijek, mornar moj, pjeva oj, složite se grla bratska, živjela Hrvatska. Noćom blagom tih se ljulja, ljubke pjesme odi sladak, kao milen pjev slavuja, što kroz zelen cvili hladak. Kad oziva vojno drag, Milka živa, uzor blag, dođi oj, raju moj, mladim pjeva česta bratska, živjela Hrvatska. Davor, braćo, duše pune, zvijezdama nek se pjesma vine, kada klikće, plače, dune, kao vjetar sred pučine, svako doba, svaki čas, sve do groba, diži glas, brate moj, nek se čuju grla bratska, živjela Hrvatska! Bravo, bravo, bravo. Vidite kako ste bile krasne žene i nepripovjetke. A ja vam moram reći, evo, mi nemamo pojačalo, pa nešto se čuje, a nešto se i ne čuje. Ali moram napomenuti da je Šenoa bio jedan od najvećih humanista 19. stoljeća. Da je bio senator i kada je bio onaj veliki potres, razbolio se i nakon toga je preminuo u svoje relativno mlad. Međutim, u njihovoj obitelji bila je tradicija. Oni su vam, što ćete vidjeti na izložbi, poklanjali jedni drugima molitvenice, vidite kakve prekrasne, povodom rođenja, firmi, pričeći i tako dalje. Jer smo imali jednu njihovu veliku izložbu u vojnom ordinarijatu, to sam vam morala napomenuti. A sada molim našega Josipa Marušića Rosu da se pojavi ovdje. Hvala, pozdrav svima. Dobro, dajte Šenoj da imate Šenoju u pozadini. A, dobro, hvala. Ja bi lijepo molila. Hvala, dobro tako. Super. Pozdrav svima, bez pojačala, da se čuje. Nešto kratko o životnoj stvarnosti, pa i zagrebačkoj, jel? Zvađa. Gle, i kolubovi se posvadiše. Oko mjesta na krovu, u krošnji, za gnjezdo, voljenu golubicu ili za suhu, ispucalu, na vrelom asfaltu, za malo pečenu, koru kruha. Nadmeni ljutiti, grleno gugutajući, udaraju rašireni krila, grizući jedan drugog oštrim kljunom, grebuće sitnim, oštrim nožicama. Ne zna do da to bi ovo golubovi, golubice ili jedno i drugo. Hvala li. Bravo. E sada, sada da vidimo redom Marija, da nekog ne priskočimo. Još jedno dvije, onda ćemo glasbe malo. Još jedno dvije. Ja sam Marija Vinković-Stančić, recitirat ću vam svoju pjesmu o Zagrebu na Kajkavskom. Zagreb u duši. Lep si kad tak se cakliš u Savi. Lepo zglediš u kaplama kiše. Gde si si ancuk taki nabavil, se nemre svetu najti ga više. Pajdaši si zbunil, daleke tak, ti se ne more ne skinut škrlak. Domaći štaki k tebi bežiju, ti srcem polek srca navžiju. Lep si kaj si šrleno beli, lep kad Maksimir plavi je celi. S popevkim starim, mlad si na vek, s puricom, s kaplicom, dobar ti tek. Samo malo, Mirjana, imaš ti nešto? Ništa. Jedan sa drugim. Ovo nije hladno. Da, požurećem. Ja sam Franjo Mazal, evo za svaki Šenojin rođendan ja napišem po jednu pjesmu. Ova se zove Zagrebačke ulice. Dok ja šetam zagrebačkim ulicama, slušam bilo srca svoga u žilama. Stvarala se ljubav velikih snova,
gradu mome iz djetinjstva moga. Dok ljudi tvojim ulicama žure, automobili po cestama jure. Sve ih gledam, sve ih volim, za budućnost Bogu se molim. Čuvaj Bože sve te ljude, daj da svima lijepo bude. Neka blista ovaj grad, da nam dugo živi tako mlad. Gledam tvoje zgrade stare, nebodere što se nebu dižu. Stvore nam sadašnjost i prošlost bližu. Fontane tvoje osvježenje daju i parkovi tvoji koji dugo traju. Mostovi spoj su staroga grada i novog što starome pripada. Živio si grade kroz stoljeća mnoga, branili te od neprijatelja i zloga. Ostao si grade jer ti znaš kome ti ljubav daruješ, kome voljeni grade pripadaš. Matoš i Šenoa hodali su tvojim ulicama, dok je mladost u njima spala. Ta se ljubav uvijek osjećala. Mladi Matoš iz lijepoga Pariza vraćao se tebi jer si kao Mona Liza. Ljepote ulica tvojih i staroga grada uvijek su drage nam sada i nekada. Od Save parkovima tvojim proći do gornjega grada i opet doći gdje je dična naša katedrala, što je našu povijest nama obasjala. Ići dalje na sjever sve do Medvednice, gdje su kluča stare prijestolnice. Šenoina kuća sada se otvara, kako je nekad živio da nam se dočara. Velik je on i tada bio, veliko djelo nam je ostavio. Kroz romane, a i pjesme svoje, Šenoa još živi dane ove. Iz romana likovi danas su znani, sjećamo se kao da je bilo lani. Cijeli svijet njegov se djelu divi, njegovo djelo još i danas živi. A mi članove udruge njegove pišemo pjesme da nam u sjećanju ostane. Hvala lijepo. Sad ćemo malo glazbe i onda još malo imamo za kraj. Još malo se strpite i malo plešite na mjestu. Sviram pjesmu od Dobriše Cesarića. Uglavnom pjesma kaže: pjesnik živi dok se njegove pjesme čitaju. I naš Šenoa živi dok mi njegove knjige čitamo i dok smo sa njima ovako.
Za one koji me ne znaju, Franjo Pištić još uvijek. Volim te, domovino. Volim tvoje sunce, kamenje i more. Rumene sutone i modrinu zore. Volim tvoje šume, vijugave rijeke, divinu gudura i zov gorske jeke. Volim tvoje ravni, gdje se kvasje zlati, tu zemlju su znojem lodili Hrvati. I gradove volim, sela slikovita, marljive žitelje, srca plemenita. Volim te, domovino, kanice od zlata i pjesmom te slavim postojbo Hrvata. A posebno volim Vukovar, ranu koja još uvijek krvari, a pitamo se dokle. Hvala. Moj učenik. Jer u našoj udruzi ima jako puno profesora, učitelja, raznih zvanja, a naročito ima profesora. U mojemu gradu, dok je Zagreb bili još mali, ni ljudi puno ni bilo, ali polehko grad je zrasel, pa i drugač sad gledi. Gorni je grad, kak prije 900 let, razdragano vesel i ostao mlad. Tvoje življenje, moj grad, i moje generacije štuju, napali te Tatari, branili te seljaki i ratari. U mojim njedrima katedrala blista, a življenje ti je i tramvaj štel odvleći. Na dragi naš Manduševac na konju je dojahal ban Jelačić, došel napojiti konja i ostal. Dragi naš grad, skrili bumo tvoje soze, skrili za stare fasade, glumehen velike parade. Prehaja se, ali tvoja mladost ne. Ti naš grad živiš već prek 900 let i nigdar, nigdar ne smeš mret. Hvala Bjeto Stjepan Rogona, gospodin Gabud, izvolite. Ovo imam baterije za gospoda Gabuda, ko može ga slitati? Ja sam Udem. Isto Stjepan. Pa evo, dragi naš Auguste, i kako do Zagrebačke ulice puste, kroz tisuće ljeta, ma koja nas bogrila vlast, mi ćemo doći tebi u čast. Čekajte malo, gospoda Gabuda. Neće mi jedan baterije više. Imao je. Kaj? Matilda je. Matilda odi. Daj snimi gospoda Gabuda, nemam baterije više. Pa, jel se možeš, evo ti baterije. Evo dok ona to priključilo. Meni su ide kraju. Samo da vam kažem, nemojte se raditi. Probaj jednu zajedničku fotografiju. Imamo još jednu predivnu pjesmu za kraj. A nakon toga, oni koji žele, ići ćemo svi zajedno u kuću celo. Može ovaj. Evo, ja još imam jednu pjesmu. Jednu pjesmu Gloria Aleluja, da svi pjevamo. Mislim to da svi pjevamo i onda ovaj, onda je to gotovo. Da. Evo, okay, dogovorimo. Onda zajednička fotografija i još moram nešto reći na kraju. Znam da vam je hladno, ali evo... Da, pa možemo i gore u muzeju pjesme čitati. Tako je ova godina. Samo osjevaj ovo Glori, Glori, ali... Da, nema više pjesme. Kriste, u tvoje ime sad po ovdje svi.
ovako, ovaj Vuk je, vi svi znadete ovo je vrijeme sjećanja i rekli smo da se sjećamo i Vukovara. A sjećamo se jedne naše drage osobe, to je gospodin Hasan Hasani Šajn Škodo. Ovdje je njegova gospođa, pa evo njoj za uspomenu ja mali sjećanje, evo tako. Međutim, tu s nama nema jedne drage gospođe, to je gospođa Barbara Frišić. Mi joj želimo da što prije ozdravi i da nam se sjeti. Franjo, ovo će s njoj bolje sviđati. Hvala. Međutim, s nama je jedna draga gospođa koja je prvi puta ovdje, ali odrasla je u Malinovoj, to je naša gospođa Vlasta Pahlić, kojoj poklanjamo evo jednu ružu za sjećanje. Roko. I još imamo jedan buket cvijeća. Jako je teško, nemamo za sve, ali evo, ja se moram posebno zahvaliti također jednoj dragoj osobi ovdje, to je naša Ingeborg Crnogaj, to ćeš povesti za to. Pa baš ste mi razveselili, puno hvala. Evo, ja ću uzeti ovaj jedan i sad ćemo vas molim puno svi zajedno da nas netko poklika da imamo za uspomenu jednu zajedničku fotografiju. Može. Matilda. Samo budemo riješiti. Dobro, budemo sve dogovoriti. Evo, ko nije, daj se ti poslužiti. Ja moram sa gitarom, da se vidi da, da je to to. Dajte, ko... Evo. Ma ne dijete, evo, to moramo podijeliti. Ajde. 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 Kad je od vas, Inge? Da se malo zagrije. Pa kaj je onda? Da se uvišak. A krštena sa Inga, okrenite se. Bok, vidimo se. Dobro je. Hvala ti.